Poštovana potpredsjednice Šuica, poštovani predsjedniče vlade, dame i gospodo novinari, sve vas srdačno pozdravljam. Ja vam zahvaljujem, kao što je rekla potpredsjednica Šuica, što danas imam priliku predstaviti jednu od konkretnih mjera iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti koji će se financirati iz sljedeće tranše koju očekujemo od Europske komisije, a tiče se dakle provedbe usluge socijalnog mentorstva. Vlada Republike Hrvatske u svom programu među jednim od prioriteta spomenula je socijalnu sigurnost i obvezala se da će upravo u ovom mandatu uvesti socijalno mentorstvo, a sastavni dio i Nacionalnog plana oporavka i otpornosti kao i Nacionalnog plana za razvoj socijalnih usluga do 2027. također je uvođenje ove usluge. Hrvatski sabor 17. veljače 2022. donio je izmijenjeni, odnosno novi zakon o socijalnoj skrbi kojima je definirao da i uveo u sve socijalne usluge i uslugu socijalnog mentorstva. Ono što je cilj kroz ovu mjeru jest osposobiti u sustavu postojećih, dakle, socijalnih radnika, više od 220 socijalnih mentora, te iste zaposliti kao stručnjake za socijalno mentorstvo i time pružiti uslugu socijalnog mentorstva za 30.000 korisnika. Osim što smo ovu socijalnu uslugu uveli u zakon, mi smo u tijeku provedbe radionica i osposobljavanje socijalnih mentora, dakle, gdje je već 245 stručnjaka pred završetkom ove prekvalifikacije i bit će spremni da s 1. siječnjem 2023. godine u sklopu novoosnovanog zavoda, Hrvatskog zavoda za socijalnu skrb, budu zaposleni te naravno osiguraju ovu uslugu za sve korisnike. Očekujemo, dakle, kao što sam već spomenuo, njih nešto više od 30.000. Cilj ove usluge je sustavno, dostupno i kvalitetno pružanje usluge socijalnog mentorstva, te naravno osnažiti pojedinca za samoaktivaciju i motivaciju socijalno osjetljivih skupina. I u Zakonu o socijalnoj skrbi stoji, dakle, da korisnici ove usluge socijalnog mentorstva su dugotrajno nezaposlene osobe koji su ujedno i korisnici minimalne, zajamčene minimalne naknade, djeca korisnici zajamčene minimalne naknade, osobe s invaliditetom, korisnici kojima prestaje pravo na uslugu smještaja ili organiziranog stanovanja, kao i korisnici koji su bili žrtve trgovanja ljudi ili oni nakon izvršenja kazne zatvora. Naravno, dopušta se i danas centrima, a već od 1. siječnja Zavodu za socijalni rad, da definira i druge korisničke skupine sukladno, naravno, Zakonu o socijalnoj skrbi. Smatramo da je ovo jedna iznimno važna socijalna, ali i demografska mjera kada govorimo u kontekstu djece koji će biti obuhvaćeni i mladih također ovom uslugom socijalnog mentoriranja, posebice oni koji, naravno, završavaju sa uslugom smještaja ili organiziranog stanovanja. Hvala kompletnoj vladi, hvala Europskoj komisiji koja je podržala i ovaj program kao jednu od reformskih i investicijskih mjera Vlade Republike Hrvatske i zbog čega smo kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti predvidjeli da za zapošljavanje 220 stručnjaka osiguramo nešto manje od 100 milijuna kuna. Hvala lijepo. Hvala ministre, ovime smo zaključili predstavljanje koje se tiče programa socijalno mentorstvo kao isplatu prve rate sredstava Hrvatskoj vezano uz provedbu